iz katekizma Katoličke crkve, broj 390. Izvješće o padu, treće poglavlje knjiga Postanka, upotrebljava slikovit govor, ali izlaže pradogađaj. Nešto što se dogodilo u početku ljudske povijesti. Objava nam daje sigurnost vjere da je cijela ljudska povijest označena istočnim grijehom, što su ga slobodno počinili naši praroditelji. Sva pitanja koja dotiču dobro i zlo, vjeru i nevjeru, ne mogu naći potpuni odgovor, uz puno poštovanje prema intelektu, samo uz razumska obrazloženja. Pitanje svakoga zla, pa tako i izvornoga grijeha, odnosno njegova nastanka, usko je i nerazdruživo povezano s pitanjem podrijetla zla. Čovjek se oduvijek pitao odakle zlo i što je to čovjeka nagnalo da se pobuni protiv Boga i pokuša staviti sebe povrh i namjesto Boga. Zaveden od đavla htio je biti kao Bog, ali bez Boga i ispred Boga, a ne u skladu s Bogom. Pitanje izvornoga grijeha i svakoga osobnog grijeha vezano je uz slobodu čovjeka. Zaveden je od đavla. Zavođenje se uvijek odvija lijepim riječima i lijepim obećanjima, a kad zlo postigne cilj, ostavlja čovjeka sama u drami i besmislu. U tome zavođenju od đavla, Adamu kao da je zamrlo povjerenje u Boga i rodio se izvorni grijeh. Povjerenje znači živjeti po vjeri u nekoga, u ovom slučaju u Boga. Ali Adam se argumentom i pravom svoje slobode opredijelio za povjerenje u zlo, protiv Boga, protiv njegove dobrote i ljubavi, protiv Božjih obećanja. Izvorni grijeh tako postaje baština svakoga čovjeka, jer je čovjekova narav ranjena i time je čovjek skloniji grijehu. Cijela ljudska povijest je označena istočnim grijehom, ali u našoj je naravi i moć protiv grijeha. Savjest, milost, ljubav, dobrota, opraštanje, sakramenti.